kao što znate, u predkampanji smo i obilazimo kvartove svakodnevno, jučer smo bili na Pešćenici, a danas smo na ovoj prije zakazanoj konferenciji za medije trebali govoriti o problemima Trnja, međutim, s obzirom na okolnosti, odgodit ćemo to za neki drugi dan. I danas ćemo imati, danas ću dati samo kratku izjavu. Šokirala me ova vijest noćas. Vidio sam ga zadnji put u ponedjeljak na sjednici gradske skupštine, predsjedništva gradske skupštine, na kojoj smo zajedno razgovarali o tome na koji način pomoći građanima kojima su u potresu do te mjere oštećene obiteljske kuće da je potrebno njihovo rušenje i na koji način gradska poduzeća u tome mogu pomoći. Ovim putem izražavam sućut obitelji Bandić. Opće poznata je činjenica da sam dugogodišnji politički protivnik Milana Bandića i žao mi je što se nećemo sučeliti na skorim lokalnim izborima. Isto tako, danas bih izbjegao pitanja na, o liku i dijelu Milana Bandića, jer smatram da nije primjereno danas o tome govoriti. Političko nasljeđe u Zagrebu je teško, problemi su veliki, ali ne bih danas o tome i bit će prilike o tome još govoriti dalje u kampanji. Tako da evo, nadam se da ćete imati razumijevanje za to. I evo, dao bih samo kratku izjavu koju sam upravo dao. A možemo li samo pitati o budućnosti? Planove, kako očekujete da će grad funkcionirati sada? Znamo da je 3 mjeseca pred izbora. Očekujete li neke probleme u funkcioniranju samog grada do toga? Pa ne očekuju nikakve probleme što se tiče funkcioniranja samog grada. Što se tiče, kažem, kampanje, ne bi o tome danas, mislim da nije primjereno. A što se tiče svih problema, kao što sam rekao, koji su dosta veliki, koji ostaju, o njemu ću govoriti ja, govorit će drugi isto tako kandidati i kandidatkinje na koji način riješiti te probleme kako bi život građana u ovom gradu bio što bolji. Glavni grad... Ćete morati mijenjati svoju taktiku za kampanju i za nadolazeće izbore? Ne bi se složio s vama, ali s druge strane ne bi ni sada govorio o tome, jer što god da kažem sada u tom smislu, mislim da se možete strpiti u tom smislu da vam odgovorim o tome za koji dan. Možete samo pojasniti zašto se ne biste složili? Pa ako pojasnim zašto se ne bi složio, onda ću već dati neke odgovore o tome. Znači, mi u tom smislu probleme vidimo, znamo kako ih riješiti i u tom smislu ništa ne mijenja. Dobro, ja bih se zadržao onda samo na ovom tehničkom dijelu. Dakle, smatrate da zamjenica gradonačelnika koja bi se trebala preuzeti vodstvo gradom... Pa koliko znam, konferencija za medije gradske uprave je upravo u tijeku i ja očekujem da će se to dogoditi. Znači, do izbora nema još puno, tako da ja ne očekujem nikakve probleme u tom smislu funkcioniranja grada. I evo, želio sam samo iskoristiti ovu priliku, ovu konferenciju za medije koju smo ranije zakazali, da izrazim sućut obitelji Bandić. I kažem, što se tiče svih ovih drugih tema u kampanji, o tome možemo i neki drugi dan.